David će doći. David! Stiže, stiže, eno ga gore. Dobar dan svima, dobrodošli na konferenciju za novinare na kojoj ćemo najaviti evo, nešto što smo jako ponosni. Riječ je o predstavi za mlade. Dakle, nije uobičajena publika našeg kazališta i na tik smo do premijere koja je sutra u 19 sati. A kao što vidite, ovdje je veliki naš ansambl sa nekim pojačanjima i jedna autorska ekipa, značajna, dakle ima ih jako puno, predstavu koja nije za našu uobičajenu publiku. Lijepi pozdrav svima. Zašto sam se odlučio? Pa samo sam Strelec me nagovorio. Da radimo jednu ovakvu predstavu koja je sama po sebi evo, puna posebnosti, pa ću ja malo ih pokušati nabrojiti. Dakle, prva posebna ekipa, dakle, osim Igora Valerija koji je skladao glazbu za ovu predstavu, svi drugi suradnici se po prvi puta upisuju u ovu našu knjižicu. Tako da evo, zahvaljujem se svima i mislim da smo lijepo surađivali i napravili dobar posao. Pita doma, tako da ti ljudi koji sad tu sjede bili su mi najinteresantnije iznenađenje u smislu da sam jako jednostavno radio. Volio dolaziti iz Ptuja, voziti se 4 sata na probu, vraćati se iz tjedna u tjedan i mislim da smo, dobro, To je uvijek sreća, se može reći da smo dobro sarađivali, ovaj puta stvarno mislim da to što govorim i drži. Da toliko sam jednostavno radio, žena me pitala uvijek doma, jel si umoran prvi tjedan i drugi tjedan, pa sad pred premijere, kad ćeš biti umoran? Kažem, umoran sam od vožnje, a od rada nisam umoran jer je bilo radosno i više sam dobio nego što sam dao. Tako da želim kazalištu da bi s tom predstavom nagovorili što više mladih ljudi i baš bih volio da imate uspjeha s tim, jer možda će mladim ljudima to nešto reći. Raditi i sa samom koji, osim što je redatelj, još je u tome i dobar glumački pedagog, a to je danas stvarno rijetko, i lijepo radi s glumcima. Ne sad samo ono ugodna atmosfera, nego zna davati lijepe glumačke upute, mislim da smo se stvarno svi ugodno osjećali. Iz svojih okvira i odlučili se za ovaj tekst, koji je redatelj predložio. Drago mi je ne samo zato što ćemo izaći van svojih okvira što se tiče publike, nego i naših glumačkih okvira, jer je jako ugodno raditi nešto drugačije. Pritom imati redatelja koji dođe s jednom zamisli i onda nam dopusti da mu rasturimo tu zamisao, da predložimo nešto svoje i gradi na temelju toga što smo mi namaštali. Nekako te obitelji i ti klinci s tim roditeljima doći na neku novu razinu komunikacije. Hvala lijepa.